strane Save nastavak četničkih napada, rezultat na bojištu golemi agresorovi gubici u ljudstvu i tehnici. Poginulo oko 30-ak četnika, jednako toliko ih je ranjeno, a uništena su i 3 neprijateljska tenka. Na Bosansko-brodskom ratištu agresor je pretrpio velike gubitke u uzaludnim pokušajima da tenkovsko-pješačkim napadima ugrozi linije branitelja Hrvatskog vijeća obrane Bosanske Posavine. Na području Liješća Vrela uništena su 2 tenka T-55, jedan T-84, jedan protuzrakoplovni top i kamionec 10 neprijateljskih vojnika. Branitelji 103. brigade Hrvatskog vijeća obrane kod Kostreša nakon pokušaja napada četnika s 5 tenkova i pješaštvom uništili su 1 tenk i iz stroja izbacili 8 neprijateljskih vojnika. U nemoći i bijesu agresorska artiljerija ponovo je razarala Novo Selo, Sjekovac, Kolibe i Korače. Evo vidite čim nas četnici tuku, samo je bila neispravna pa nije eksplodirala. Vraćit ćemo im. Građani Bosanskog Broda imali su relativno miran dan, jer četničke granate su prelijetale grad, a nepovoljni meteo uvjeti nakratko su zadržali srpsko zrakoplovstvo u hangarima.